Prosvjed branitelja službeno je završen. Nakon sastanka s nadležnim ministrom, vođa branitelja istaknuo je da su stvoreni svi preduvjeti za odlazak branitelja i šatora ispred ministarstva. Moram naglasiti da troje ljudi koji nisu radili 4 godine svoj posao, više nisu na tim dužnostima i iz tog razloga smo tražili njihovu smjenu. Tražili smo jedinstveni zakon o pravima hrvatskih branitelja, jer ono što je bio pokazatelj, ali to je da su se prava i zakona branitelja prebacivali u nadležnost drugih zakona i drugih ministarstava. Prosvjed je zbližio branitelja, a šator ispred ministarstva postao je institucija. Odluka o prekidu prosvjeda bila je jednoglasna. Za ozbiljan zakon, za jedinstveni zakon, nužno provesti konkretnu i zaista temeljitu analizu koja će biti temelj za donošenje odgovarajuće odluke, odnosno za izradu jedinstvenog zakona o pravima hrvatskih branitelja i stradalnicima. Šator će uskoro biti uklonjen iz Savske 66 te će preseliti u Muzej Domovinskog rata u Vukovaru, a svakog 20. listopada branitelji će se okupljati ispred ministarstva u znak sjećanja na prosvjed i Nevenku Topalušić. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, a u organizaciji Ureda za razminiranje Vlade Republike Hrvatske te Hrvatskog centra za razminiranje, u Biogradu na moru započeo je 13. međunarodni simpozij i sajam opreme protuminsko djelovanje. Kao što je poznato, Hrvatska se suočila sa problemom miniranosti kao posljedicom obrambenog domovinskog rata i trenutno postojeći minski sumnjiv prostor od 470 kvadratnih kilometara nesumnjivo ukazuje na opasnost koja je svakodnevno izložena nekoliko stotina tisuća građana naše zemlje. Simpozij je tijekom godina postao krovni svjetski skup glede problematike u protuminskom djelovanju, te ove godine okupio oko 170 sudionika iz 35 zemalja svijeta. Otkako je formirana nova vlada, mjesto savjetnika za sport bilo je upražnjeno. Na najavljeni ulazak Janice Kostelić u politiku kao pomoćnice ministra zadužene za sport, osvrnuo se i rektor Sveučilišta u Zagrebu. Čuo sam za tu vijest i moram reći, gospođica Kostelić je vrhunska sportašica koja jako voli Hrvatsku, koja jako dobro razumije sportska kretanja i ta njezina obitelj. Ona uvijek su promicali zdrav duh u zdravom tijelu, dakle ne samo za profesionalne sportaše nego za sve, i mislim da će ona dobro razumijevati odnose koje je potrebno izgrađivati sa toga mjesta. Ona će biti tu jedan dobar filter. Ja joj želim puno uspjeha, iako znam da će biti puno pritisaka. Na pitanje može li pomoćnica ministra biti osoba koja nije maturirala, rektor je istaknuo. Naravno da može. To je političko mjesto i dapače, prije svega je važna sposobnost. Ja bi naravno mogao reći, pomoćnik ministra za znanost je nešto drugo, za sport mora biti vrhunski kompetentan stručnjak, a to naša gospođica Kostelić sigurno jest. Danas je svjetski dan intelektualnog vlasništva. Nakon travanjskog ciklusa uspješnih radionica na Sveučilištu u Splitu održala se i posljednja, čija je ovogodišnja tematika reinterpretacija kulture. A danas smo na sam svjetski dan intelektualnog vlasništva, kojemu je ove godine tema reinterpretacija kulture i utjecaj zapravo digitalnih tehnologija i ovog digitalnog doba na samu kulturu i umjetnost. Željeli uključiti i galeriju Vasko Lipovac, koja nam je tu u blizini, i studente, da na neki način povećamo svijest o važnosti samog intelektualnog vlasništva i autorskog djela i da damo studentima priliku da se i oni na nekakav način izraze. Radionice su kroz zanimljiva predavanja, studije slučajeva i primjere iz prakse redom obradile različite oblike zaštite intelektualnog vlasništva, patente, industrijski dizajn i žigove, te autorska i srodna prava. Izvješće o radu gradonačelnika i gradskih upravnih tijela bilanca je rada gradonačelnika i gradske uprave u protekle 2 godine, te pokazuje na što je potrošeno 13 milijardi kuna. Ta bilanca pokazuje da Zagreb u tom periodu nije napredovao, rekao je čelni čovjek zagrebačkog SDP-a uoči sjednice gradske skupštine. Ovo je izvješće o tome kako je potrošeno 13 milijardi kuna, a ne kako se Zagreb u zadnje 2 godine razvio, jer svi iz ovih stvari je razvidno da se Zagreb zapravo nije razvio. Je pitanje na što ste potrošili novac. Prvi čovjek zagrebačkog SDP-a komentirao je i izvješće o poslovanju zagrebačkog holdinga, koje je na dnevni red stavljeno po hitnom postupku 3 dana uoči sjednice skupštine. Ja ću sazvati odbor za kontrolu na samoj sjednici gradske skupštine, ukoliko ta točka se uvrsti u dnevni red, jer mi kao odbor za kontrolu i svi drugi odbori se moraju o tome očitovati. Kako je gradska tvrtka poslovala u prošle godini, saznaće se tek u četvrtak na sjednici skupštine, no prema najavama zagrebačkog gradonačelnika bit će to najbolji rezultati poslovanja do sad.
Odlukom Sabora Republike Hrvatske od 1996. godine obilježava se Dan hrvatske knjige u spomen Marku Maruliću, ocu hrvatske književnosti, koji je 22. travnja 1501. godine dovršio i potpisao svoju Juditu. Treba naglasiti kako je Noć hrvatske knjige i Noć svjetske knjige zapravo jedan globalni projekat u koji se uključio i Imotski. I Imotski, Brač, Metković su zapravo samo jedne male karike u lancu, jedne savršene niske bisera književnosti. U Imotskom konkretno večeras se predstavilo nekoliko autora, odnosno sudionika, bilo kao autori, bilo kao recenzenti, bilo kao književni kritičari. Tijekom ovogodišnje akcije Zelena čistka, koja se u Hrvatskoj provodila pod sloganom Svatko može učiniti nešto, na području grada Kutine čistila su se divlja odlagališta u 10 mjesnih odbora. Na ukupno 19 lokacija očistiti divlje deponije, gdje smo pozvali i predstavnike, znači i mjesnih odbora i građane da se jave kao volonteri. Javilo nam se i značajan broj udruga. Lokacija na kojoj je bila poprilična količina otpada evidentirana je na kraju Radićeve ulice. Ovaj dio Radićeve ulice, odnosno ovaj dio oko romskog naselja je posebna priča koja zapravo je teško rješiva. Morat će shvatiti da u prirodi se neke stvari jednostavno ne smiju raditi zato što štete zdravlje. Prikupljeni otpad zbrinuo se na gradskoj deponiji, a postavljene su i table s porukom da se više na tim mjestima otpad ne odlaže. Dobra je vijest da je svake godine sve manje otpada na divljim odlagalištima. Grad Split će u sklopu proslave Dana grada ove godine ugostiti 15. izdanje međunarodne veslačke regate Sveti Duje, koja je i ovoga puta privukla najbolje veslače osmeraca sa sveučilišta Oxford i Cambridge. Veslački vikend u Splitu trajaće od petka 29. travnja do nedjelje 1. svibnja. Koncept programa je zapravo isti kao i prijašnjih godina, znači imamo studentsku utrku koja će se održavati prije na u Spinutu, gdje se natječe zapravo 15. ekipa u muškoj konkurenciji, 12. ekipa u ženskoj konkurenciji. Sutra dan imamo utrku legendi na Splitskoj rivi koja je više revijalnog karaktera, sprint utrka na 220 metara. Osim toga imamo i dodatne normalno naše programe i ovdje manifestacije u galeriji Meštrović. Ovogodišnje izdanje regate dodatno je važno jer se realizira u sklopu zagrijavanja za najveći multisportski događaj u novijoj hrvatskoj povijesti, Europske sveučilišne igre, koje će od 12. do 25. svibnja u Rijeci i Zagrebu okupiti preko 5.500 natjecatelja s preko 300 sveučilišta iz 40 zemalja. Sutra će na kopnu biti promjenjivo oblačno, povremeno s kišom. Na sjevernom Jadranu uglavnom oblačno s kišom i ponegdje lokalnim pljuskovima. Na južnom Jadranu bit će djelomice do pretežno oblačno uz pljuskove s grmljavinom. Vjetar će na kopnu biti umjeren, povremeno i jak jugozapadnjak, na Jadranu jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 3 i 8 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 9 do 14 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura u cijeloj zemlji kretat će se između 14 i 19 stupnjeva Celzijevih.